E ovako, djeco, blago babi, večera će nam doći gosti. Oni moroni. Niko i nije zvao, sami se pozvali. Ja i majka ćemo pripremiti to. Znači, na stolu će biti ptičijeg mlijeka. Svega i svačega. Da ne mogu sutra pričat kako kod nekog ima bolje i više nego, nego kod salke. A vi, da vam nije jedna majka da bi nešto uzeli sa stola. Znači, samo gledajte ništa ne barčite. Zašto? Jer ako vi pođete uzimati čapat, onda će i oni uz vas i to će se, za pola sata će biti prazan sto. Znači ništa ne bačite, samo gledajte i čekajte da odu. Pod broj jedan. Pod broj dva. Ona djeca njihova odmah će početi vaše igračke uzimati igrace. Ne dajte im. Ne dajte im, pođite plakat. Govorite, ovo je meni babo kupio, ovo je moje. Ne dajte, uzmite igračke, idite u sobu. Ne dajte im da se zaigraju. Jer ako se zaigraju, ode to do 12. Pod broj 2 i pod broj 3. Nađite nam na televiziji neki program. Znači i proljev da bude. Ko proljev? Tamo neku televiziju, bht 1. Što nema nikad ništa na njoj što puštaju one kaubojske filmove. Nemojte slučajno stoju ili neku tamo onu što drma guzovima. Znači nešto dosadno da im dosadi da idu za, za, za sat vremena kući. Eto, pošajte babu to. Hajde, blago babi.